Zašto je poligon Matic tema dana? Danas je 13.9. Danas se očekivalo da će svi pričati o Ethereumu. Ethereum merge zakuhtava se cijela priča, sve se zakuhalo i onda odjednom tema par sati već cijela kripto zajednica priča o poligonu. Sad ćemo se baviti s time, ovo je mega vijeza poligom, prije toga ću samo vas sve pozdraviti od srca, ako ste novi možda ovdje na kanalu, novi u kripto svijetu, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, kliknite dolje, subscribe, ne košta vas ništa ako uključite zvonce, uvijek ćete dobiti informaciju kad izađe novi video, jedan jedini like. Puno će pomoći u razvoju ovog kanala tako da od srca hvala vam najljepša. Bacamo se na poligon matik, samo ću vam još reći večeras u 9 sati. Ako imate vremena slobodno već sada možete kliknuti na link u opisu ovog videa. Prijavite se na Zoom webinar. Bit će nam zadovoljstvo da nam se pridružite, Ukrašćemo vam 35-40 minuta vremena. Ako vas zanima kako profitirati 300 posto, e onda mislim da je ovo pravo vrijeme, pravo mjesto i prava prilika za vas, tako da očekujemo vas večeras, a mi sada idemo vidjeti što se to dogodilo, zašto već 12 sati od ove objave svi pričaju o poligonu. Starbucks, vjerojatno ste čuli za Starbucks ako ste imalo informatički pismeni, ako ste imalo povezani sa današnjim svijetom, onda znate i što je McDonald's, i što je Coca-Cola, i što je Nike, Adidas, Starbucks i tako dalje. Starbucks je jedan od najvećih svjetskih giganata, ono što je jako važno, Starbucks ima desetke miliona svojih korisnika, međutim, Starbucks ima 10 miliona aktivnih dnevnih korisnika koji sve svoje radnje vezane za Starbucks odrađuju preko mobilnih telefona, preko pametnih telefona. Od tih 10 miliona korisnika, njih čak 7 miliona i 100 tisuća aktivnih dnevnih korisnika dolazi iz Amerike. Zašto je ovo važno? Pričamo o 10 milijuna ljudi koji sada imaju mogućnost koristiti najnoviji Starbucksov reward program koji je napravljen na Poligon Matiku. Nevjerojatno. NFT znači imat će kolekcije, imat će opcije gdje ćete moći na Play to Earn sučelja, na njihovim mobilnim aplikacijama, odraditi neki kviz, zaraditi neki NFT, taj NFT možete poslije zamijeniti za kavu i tako dalje. oni žele povezati cijeli jedan community, njihov cilj je da i dalje ostanu mjesto broj 3 u svijetu. Što znači mjesto broj 3 u svijetu? Prije su rekli, ok, sve svačamo, imate život... Imate posao, mi želimo biti mjesto broj 3. Želimo biti ta poveznica gdje ćete doći, opustiti se, popiti svoju kavicu u miru, zaboraviti na brige, zaboraviti na probleme. Starbucks je taj. Sada kažu u novom svijetu, kažu dolazi web 3. Oni kažu dolazi web 3. Oni ne kažu ako dođe web 3. Kažu u novom svijetu, u svijetu digitalno, u digitalnom svijetu, u svijetu koji koji, koji ne možemo izbjeći da dođe, mi i dalje želimo ostati mjesto broj 3. Ta poveznica između svega i kaže, mi smo prvi veliki gigant koji na ovaj način ulazi u Web3, u NFT, u cijelu ovu priču i odabrali su poligonmatik. Poligonmatik zajednica je odmah super pozitivno reagirala, cijena poligona je nešto sitno odmah skočila, mislim nešto sitno, 4, 4, 4,5%. Međutim, Velike stvari se tek očekuju za poligon. Ima još jako puno vijesti, ovo je tek prvi video, danas bit će ih još dosta, tako da ne budete u zaostatku. Pogledajte i ostala videa, jučer su bila tri videa na kanalu, danas će ih biti još